Nedostatak ljudskih resursa u zdravstvu prijetnja je cjelokupnom zdravstvenom sustavu u Hrvatskoj, a situacija je alarmantna i u Primorsko-goranskoj županiji. Ove godine u županiji se gasi 8 ordinacija obiteljske medicine, u sljedeće 2 godine još 22. Osim što nedostaje liječnika, kronično nedostaje i medicinskih sestara, upozorila je Ines Strenja-Linić. Od 150 do 200 medicinskih sestara nedostaje. To znači da na 20 nepokretnih pacijenata imate jednu sestru koja radi u smjenama s prekovremenim satima koja to više ne može izdržati. Zašto se već godinama upisuju samo 2 razreda medicinskih sestara, pitala je Strenja-Linić. Ja od medicinske škole nisam dobila inicijativu za povećanjem razreda medicinskih sestara. Mi bi to svakako podržali. 50 sestara izlazi godišnje cirka. U 2 godine to je 100 sestara. Znači KBC bi imao sestara da one ostaju tu. KBC bi imao sestara da one nisu odšle van. Migracija stanovništva nije uzrokovala ova županija. Hrvoje Burić upozorio je na tešku financijsku situaciju u sportskim klubovima kojima prijeti zatvaranje. A Mario Alempijević potegnuo je pitanje nasipavanja mora na Kostabeli. Ništa od materijala koji je bio tamo korišten u rušenju iskopima nije odvezano sa terena, već je sve nasuto u more. I zatrpano i u osnovi je parcela dobila nekakvih 20% veću, postala 20% veća. Učinjen je ekocid i onemogućen je prolaz građanima, nastavio je Alempijević, te pitao je li netko izdao dozvolu za to. Ako nije, kakve su kazne za investitora? Riječ je o državnoj koncesiji. Međutim, ovo nasipavanje, ja pretpostavljam, nije kroz tu koncesiju na neki način bilo i osmišljeno i dozvoljeno. Obzirom na značaj ove problematike, onda ćemo i mi zatražiti dodatne informacije. Županijska skupština prihvatila je i izvještaj o izvršenju proračuna za prošlu godinu. U županijskoj kasi kao rezultat ušteda ostao je višak od 6 milijuna i 800 tisuća kuna, koji će se preusmjeriti na europske projekte, sportsku infrastrukturu, obrazovanje, zdravstvo, neprofitne organizacije i turizam. Naš proračun kroz ovaj rebalans se povećava za 53,8 milijuna kuna i ono što je najbitnije reći da je kapitalno vrlo intenzivan, pogotovo ovaj županijski dio koji zajedno sa kapitalnim potporama iznosi 31% proračuna. Uoči sjednice županijske skupštine, župan Zlatko Komadina komentirao je i zahtjev akcije mladih i Živog zida za sazivanjem izvanredne sjednice na temu Marišćine. Meni se čini da akcija mladih sa svojim traženjima se uklopila u ovu inicijativu Narod odlučuje. Sve treba narod odlučiti, mi smo uvijek za to da narod u skupštini odlučuje. Prema tome, mi smo imali posebnih sjednica, imat ćemo ih još. Ako žele da se ponovo priča o Marišćini koju svi sve znaju, ćemo pričati o Marišćini. Imamo tvrtku koja radi svoj posao i koja mora sukladno zakonu raditi. No s obzirom na nezadovoljstvo dijela stanovništva Viškova, red je da se u javnosti o tome čuje, zaključio je Komadina.